Svi žele promjenu. Žele bolji posao, više novca, bolje tijelo, više discipline, ali većina ljudi napravi jednu ogromnu grešku. Pokušavaju promijeniti život preko noći i zato uvijek završe na istom mjestu. Istina je puno jednostavnija, ali i brutalnija. Tvoj život se ne mijenja velikim odlukama. Mijenja se malim stvarima koje radiš svaki dan. To je pravilo od 1%. I ako ga razumiješ, može ti potpuno promijeniti život. Ako ga ignoriraš, ostaćeš isti godinama. Ako želiš konkretne stvari koje stvarno rade, pretplati se, jer ovdje ne pričamo motivaciju, nego sistem koji donosi rezultate. 1. Problem. Ljudi podcjenjuju male promjene. Najveća greška koju ljudi rade je ova. Misle da male promjene nemaju smisla. Šta će mi 10 minuta čitanja? Šta znači 20 sklekova? Šta znači 1 dan discipline? I tu odustanu. Ali ono što ne razumiju je da se rezultati ne vide odmah. Primjer iz života. Počneš trenirati. Prvih 7 dana ništa. Prvih 14 dana ništa. Prvih mjesec dana skoro ništa. I većina ljudi tu stane. Ali osoba koja nastavi nakon 6 mjeseci izgleda kao druga osoba. Problem nije u akciji. Problem je u očekivanju rezultata prebrzo. 1% bolje svaki dan zvuči smiješno, ali matematika kaže drugačije. Ako si svaki dan 1% bolji, nakon godinu dana nisi malo bolji, nego drastično bolji. Isto vrijedi i obrnuto. Ako svaki dan malo popuštaš, preskočiš trening, jedeš loše, gubiš vrijeme. Nakon godinu dana nisi malo gori, nego potpuno druga osoba. Realan primjer. Osoba A svaki dan uloži 30 minuta u sebe. Osoba B svaki dan izgubi 2 do 3 sata na mobitel. Nakon 1 dana nema razlike. Nakon 1 mjeseca mala razlika. Nakon 1 godine ogromna razlika. Ovo je razlog zašto neki ljudi odjednom uspiju. Nije odjednom. To je 1% pravilo koje se skupljalo. Motivacija je precijenjena i ode. Ako se oslanjaš na motivaciju, gotov si. Disciplina i navike su ono što ostaje. Ljudi često kažu nemam motivacije, ali pravi problem je nemaš sistem. Većina ljudi pokušava promijeniti ponašanje, ali ne mijenja identitet. Pokušavam čitati, pokušavam trenirati. To ne funkcionira. Moraš promijeniti način kako vidiš sebe. Ja sam osoba koja trenira. Ja sam osoba koja radi na sebi. Ako sebe vidiš kao lijenu osobu, svaki put ćeš to potvrditi. Ako sebe vidiš kao discipliniranu osobu, počet ćeš se tako ponašati. Tvoje akcije prate tvoj identitet. Zato male pobjede nisu bitne zbog rezultata, nego zbog toga što ti dokazuju tko si. Ljudi misle da je problem u njima, ali često je problem u okruženju. Ako ti je sve oko tebe distrakcija, nema discipline. Okruženje oblikuje tvoje ponašanje više nego motivacija. Primjeri. Ako ti je mobitel pored kreveta, koristit ćeš ga. Ako ti je zdrava hrana skrivena, nećeš je jesti. Ako si okružen lijenim ljudima, postaješ isti. Zato pametni ljudi ne pokušavaju biti jači, nego pametnije organiziraju okruženje. Makni distrakcije, olakšaj dobre navike, otežaj loše navike. Prvi primjer. 2 čovjeka. Osoba A čita 10 stranica dnevno, trenira 20 minuta, radi malo više nego što mora. Osoba B kaže krenut ću od ponedjeljka, scrolla po mobitelu, traži motivaciju. Nakon 1 tjedna ista priča. Nakon 1 mjeseca mala razlika, ali nakon 1 godine osoba A ima znanje, disciplinu, rezultate. Osoba B ima iste izgovore i najgore od svega. Oboje misle da je razlika do talenta, a nije. Razlika je u 1% svaki dan. Ne treba ti savršen plan, ne treba ti motivacija, ne treba ti pravi trenutak. Treba ti 1% svaki dan, jer život se ne mijenja preko noći. Mijenja se kroz male odluke koje većina ljudi ignorira i zato većina ljudi ostane ista. Sad napiši u komentar, koju 1% naviku uvodiš od danas? 1 trening, čitanje, 3 manje mobitela, 4 nešto svoje i zapamti. Ili ideš 1% naprijed. Ili ideš 1% nazad, nema stajanja. Ako ti je video bio koristan, ostavi like da znam da želiš još ovakvog sadržaja. Pretplati se jer ovdje gradimo disciplinu, ne motivaciju i pošalji ovaj video jednoj osobi koja stalno kaže krenut ću od ponedjeljka.